Udruge iz Domovinskog rata okupljene u 9. centar znanja za društveni razvoj uz podršku Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva i Ministarstva hrvatskih branitelja održale su u četvrtak 9. prosinca 2021. godine u hotelu Akademija u Zagrebu međunarodnu konferenciju pod nazivom 30 godina u zajedništvu. Hvala lijepa na pozornosti, a sada se vraćamo radu naše konferencije i predstavljamo istraživanje o pobolu i smrtnosti populacije hrvatskih branitelja. O tome će nam govoriti načelnica sektora Zlatnica Marinković. Izvolite. Vodeći uzrok smrti među svim hrvatskim braniteljima su novotvorine, od kojih je umrlo 1997 ili 35% umrlih branitelja. Drugi po učestalosti razlog smrtnosti su je skupina cirkulacijskih bolesti, od koje je umrlo 1549 ili 27% branitelja. Treći vodeći uzrok smrti su zarazne i parazitne bolesti sa 506 umrlih. Ovdje bi možda bilo zanimljivo se osvrnuti na ovaj podatak, znači smrtnost od vodećih zaraznih i parazitnih bolesti u ranijim izvješćima bila je na 11. mjestu. Vidimo da u 2020. godini smrtnost od zaraznih i parazitnih bolesti se popela na visoko treće mjesto, čemu je sigurno ova situacija sa COVID-om značajno doprinijela. Na četvrtom mjestu nalaze se bolesti probavnog sustava sa 371 ili 6% umrlih branitelja, te na petom mjestu bolesti endokrinog sustava i metabolizma sa 338 ili 5% umrlih branitelja. U izvješću Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo nastavlja se dalje prema svim skupinama bolesti, znači se točno navodi postotak i broj umrlih branitelja. Ja sam danas, da malo to više skratim prezentaciju, znači izdvojila samo onih 5 najznačajnijih. Koji je najučestali uzrok smrti branitelja? Ranije su dostavljeni podaci, prikazani prvo podaci prema skupinama bolesti. Ovdje na ovom slajdu prikazane su podaci prema dijagnozama. Najviše branitelja, tako je u 2020. godini, umrlo od ishemijske bolesti srca. Točnije, od ove bolesti umrlo 675 ili gotovo 12% branitelja. Nakon toga slijedi odmah vrlo blizu 668 smrti od zloćudnih novotvorevina probavnih organa sa 668 umrlih. Htjela bih napomenuti da se ovi podaci odnose na cjelokupnu populaciju, muškarce i žene, zato jer je raspodjela, znači uzroka smrti kod muškaraca jednaka raspodjeli ukupne populacije, upravo zato što su 90,75% ukupnog broja umrlih predstavljali muškarci. Žene braniteljice, s druge strane, najviše umiru od zloćudnih novotvorevina probavnih organa, zatim od zloćudnih novotvorevina dišnih te intratorakalnih organa te ishemijske bolesti srca. U izvješću su prikazani i umrli prema dobi. Vidimo da je 5686 branitelja u prošloj godini bilo u dobi između 40 do 64 znači od ukupnog broja od 5686 branitelja, njih 3020, odnosno 53%, bile u dobi 40 do 60 godina, a 2666, odnosno 40, gotovo 47%, bile u dobi od 65 i više godina. Vidimo da ovaj udio prati udio prikazan na ranijem grafu, gdje je ipak značajnije manji udio broja branitelja u dobi od 65 i više godina. Prosječna dob umrlih branitelja u prošloj godini bila je 64,7 godina. U izvješću Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, osim podataka o smrtnosti, prikazani su podaci i pobolu. Prema dostupnim podacima iz sustava CEZIH, odnosno Centralnog informacijskog sustava Ministarstva zdravstva u Republici Hrvatskoj, u 2020. godini mi možemo pratiti po kojim su se bolestima i dijagnozama branitelji obraćali na svim razinama zdravstvene zaštite.
Tako je na temelju podataka koji su generirani u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo vidljivo, znači prema, zbog kojih su se bolesti branitelji obraćali svojim liječnicima primarne zdravstvene zaštite. Vidimo da je vodeći uzrok obraćanja liječniku primarne zdravstvene zaštite među braniteljima muškog spola, da su bile bolesti cirkulacijskog sustava, nakon toga to su bile bolesti mišićno-koštanog sustava i vezivnog tkiva. Prema podacima iz baze hospitalizacije, znači to su podaci o braniteljima koji su, znači, hospitalizirani radi određenih bolesti, vidimo da su najčešći razlozi hospitalizacije kod branitelja muškog spola bili patološki entiteti iz grupe bolesti cirkulacijskog sustava, dok su kod žena najčešći razlog hospitalizacija bile neoplazme. Uparivanjem evidencije hrvatskih branitelja i registra za rak Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo vidimo podatak koji su to branitelji, koliko je branitelja oboljelo od malignih bolesti. Podaci u izvješću iz 2020. godine nisu dostupni za rak. Znači podaci su dostupni tek za 2019. godinu. I vidimo i prikazani su da 10 najčešćih sjela novo otkrivenih slučajeva zloćudnih bolesti. Tako se bilježi da je, znači, tijekom 2019. godine kod hrvatskih branitelja bilo najviše otkriveno raka prostate. Znači, kod 754 branitelja postavljena ova dijagnoza, zatim raka pluća kod 666 hrvatskih branitelja i na trećem mjestu to je bio rak debelog crijeva sa 555 branitelja koji su u razdoblju 2019. godine dobili ovu dijagnozu. A kod žena je tijekom 2019. godine najčešći bio, znači, rak dojke sa 56 oboljelih žena, zatim rak debelog crijeva sa 16 oboljelih braniteljica, te rak pluća sa 15 oboljelih braniteljica. U izvješću iz listopada ove godine Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo posebno su izdvojene, znači, kronične bolesti, ishemijske bolesti srca, cerebrovaskularne bolesti, bolesti dišnog sustava, šećerne bolesti, zatajenja bubrega, kao i depresivni poremećaj i PTSD. Među svim ovim navedenim dijagnozama u prošloj se godini bilježi nešto manji broj branitelja koji su se, znači, obraćali liječnicima zbog navedenih bolesti ili stanja. Iako je taj broj, znači, iz godine u godinu od kad pratim ove pokazatelje od 2016. godine bio kontinuirano u porastu. Možemo pretpostaviti da se broj sigurno, evo ja bih rekla, nije smanjio broj branitelja oboljenih od navedenih bolesti, već da je radi postojeće epidemiološke situacije da se manji broj obraćao, znači, specijalistima za liječenje, te isto tako da su i pojedine specijalističke usluge samog zdravstvenog sustava bile braniteljima kao i svim ostalim građanima u Republici Hrvatskoj nešto manje dostupne radi, evo, borbe sa COVID-om na koji je bio značajno usmjeren zdravstveni sustav. Izvješće Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo objedinjuje i rezultate u provedbi programa preventivnih sistematskih pregleda na koje Ministarstvo hrvatskih branitelja upućuje hrvatske branitelje. Znate već vjerovatno svi tu prisutni da Ministarstvo 2016. godine kontinuirano provodi program preventivnih sistematskih pregleda na koje upućuje hrvatske branitelje. Programi se posljednjih godina odvijaju u suradnji sa 30 zdravstvenih ustanova, to su opće županijske bolnice, kliničke bolnice i klinički bolnički centri, te dva doma zdravlja, konkretnije Dom zdravlja Primorsko-goranske i Splitsko-dalmatinske županije. Oni su naši, znači, suradnici u provedbi programa. Suradnik u provedbi programa i ovog programa je Hrvatski zavod za javno zdravstvo koji prati način dostave podataka i njihovo strukturiranje. Znači, svaki branitelj koji pristupi preventivnom sistematskom pregledu daje privolu da li želi da se podaci o njegovom zdravstvenom stanju dostavljaju u Hrvatski zavod za javno zdravstvo u obradu.
Dakle, Hrvatski zavod za javno zdravstvo strukturira dostavljene podatke na način da se podaci razdvajaju na podatke koji su dobiveni o morbiditetu, odnosno bolestima svakog branitelja prije dolaska na preventivni sistematski pregled, te podacima koji su dobiveni i utvrđenim dijagnozama koji su dobiveni tijekom samog sistematskog pregleda. U bazi o zdravstvenom stanju hrvatskih branitelja koji su pristupili preventivnom sistematskom pregledu do sada su upisani podaci za nešto više od 60.000 hrvatskih branitelja. Tijekom sistematskog pregleda, samog sistematskog pregleda postavljena je sumnja ili je utvrđeno više od 38.000 novo otkrivenih bolesti ili suspektnih bolesti ili stanja. Svi ti branitelji upućeni su na daljnju dijagnostičku obradu ili liječenje. Koje su to bolesti koje su otkrivene preventivnim sistematskim pregledima? Kod novo otkrivenih bolesti ili stanja, prema skupinama bolesti u skladu s međunarodnom klasifikacijom bolesti, najviše je endokrinih bolesti, bolesti cirkulacijskog sustava te bolesti probavnog sustava. Isto tako, tijekom samog preventivnog sistematskog pregleda, kod 988 branitelja postavljena je sumnja na onkološku bolest. Znamo vjerojatno svi tu prisutni da se do dijagnoze onkološke bolesti ne dolazi na jednom ili tako pregledu, znači tijekom preventivnog sistematskog pregleda postavlja se najčešće samo sumnja na tu bolest i branitelji se upućuju u daljnju dijagnostičku obradu. Isto nije nevažno istaknuti da je samo nešto više od 8% branitelja koje smo uputili na preventivne sistematske preglede imalo uredan nalaz sistematskog pregleda. Svi ostali, kažem, upućeni su na daljnju dijagnostičku obradu i liječenje. Hrvatski zavod za javno zdravstvo nakon svake znači, obrade ovih podataka dostavlja preporuke. Uvijek je znači, preporuka da se nastavi sa provedbom preventivnih sistematskih pregleda usmjerenih znači, prevenciji, prije svega znači, kardiovaskularnih, onkoloških i drugih kroničnih nezaraznih bolesti. Iz ovog vidimo da je sam tender preventivnih sistematskih pregleda, odnosno pregledi koji obuhvaćaju ovaj preventivni sistematski pregled, dobro ciljan, te da pokriva vodeće uzroke pobola i smrtnosti koje smo vidjeli na prethodnim slajdovima. Što možemo zaključiti evo, i možda iz ovog izlaganja? Pa evo da je sa provedbom aktivnosti, znači aktivnosti vezane uz zdravlje radimo u suradnji sa svim znači, institucijama koje su nadležne i odgovorne za donošenje zdravstvenih politika. Dakle, aktivno surađujemo sa Ministarstvom zdravstva, Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo. Naš je cilj da bi smanjili smrtnost branitelja u nižim dobnim skupinama, da u sljedećem, da u budućem razdoblju što aktivnije započnemo sa provedbom aktivnosti promocije zdravlja. Tu računamo na suradnju svakako i sa braniteljskim udrugama. Znači, radilo bi se znači, o poticanju branitelja i razvijanju primarne prevencije. Dakle, o poticanju branitelja na usvajanje onog stila života i onih navika koje mogu utjecati na eliminaciju onih čimbenika rizika na koje utječemo stilom života, a koji su vezani uz vodeće uzroke pobola i smrtnosti. Znamo svakako da čimbenici rizika koji svakako utječu na zdravlje, na koje čovjek može utjecati da jesu tjelesna aktivnost. Znači moramo nekako izbjeći način, znamo da danas imamo prevladava taj sjedilački način života, poticati sve više ljudi na tjelesnu aktivnost. Znači poticanje tjelesne aktivnosti adekvatnom prehranom sigurno ćemo smanjiti jel tako, broj pretilih osoba uz koje se onda vežu opet uz razvoj kroničnih nezaraznih bolesti. Želimo smanjiti i utjecati znači na smanjenje pojave ovisnosti. Prije svega se misli na ovisnost o pušenju, o alkoholu kao i možda nekom možda nekontroliranom ili dovoljno kontroliranoj konzumaciji lijekova. Znači, svim ovim programima koji do sada provodimo, želimo djelovati u sva tri područja prevencije zdravlja. Znači, od primarne prevencije koja znači, utječe na promociju zdravlja i poticanje onih čimbenika rizika na koje možemo utjecati svojim stilom života, sekundarne prevencije zdravlja, to su mjere preventivnih sistematskih pregleda i tercijalne prevencije, pa to bi bilo ublažavanje onih kroničnih bolesti ili stanja koja, nažalost, ne možemo liječiti, ali možemo učiniti život što kvalitetnijim, dostupnijim, znači zdravstvenim uslugama.
Isto tako, uz preventivne sistematske preglede želimo, evo, da svi zajedno potaknemo sve branitelje i cjelokupnu braniteljsku stradalničku populaciju da redovito obavljaju ove jednostavne i lako dostupne preventivne preglede u okviru, kažem, svakog doma zdravlja. A to su redovita kontrola tlaka, redovita kontrola krvne slike, koji su, znači, detektori za kolesterol, dijabetes i hipertenziju, koji sami po sebi može ne zvuče tako preteške ili tako dijagnoze, ali svakako se navedena stanja smatraju čimbenici rizika za vodeće kronične nezarazne bolesti. Ministarstvo hrvatskih branitelja, znači, nastoji hrvatskim braniteljima uz usluge koje su dostupne u okviru zdravstvenog sustava Republike Hrvatske razvijati dodatne, znači, usluge zdravstvene zaštite u skladu sa specifičnim obilježjima i zdravstvenim problemima ove populacije. Danas nije tema, znači, izlaganja, nisu tema izlaganja programi usmjereni zaštiti zdravlja hrvatskih branitelja, ali ja ću svejedno samo brzo proći kroz njih da vidite da, znači, ne vodimo računa samo o statistici i, znači, ne bilježimo samo koje su to bolesti od kojih se umire, nego da aktivno, kontinuirano djelujemo i preventivno i kurativno, ali evo i rehabilitacijski. Znači, to je program preventivnih sistematskih pregleda koji sam već spominjala. Vidimo da se do pojave COVID-a bilježio kontinuirani rast broja pregledanih sistematskih pregleda. Nažalost, situacija sa COVID-om značajno nas je usporila u prošloj godini, ali evo, od ove godine opet uspijevamo organizirati što veći broj pregleda. Kontinuirano se provodi, kažem, još od 2005. godine i bolnička medicinska rehabilitacija. Vidimo da je od 2016. godine ona u velikom porastu. Vidimo da se iz godine i godine bilježi pa gotovo dvostruko više branitelja koji se upućuju na medicinsku rehabilitaciju, što je rezultat, nažalost, i većih potreba u populaciji, ali i mogućnosti da u okviru, znači, više se financijskih sredstava izdvojilo za ovu aktivnost, pa smo sa bolničkim zdravstvenim ustanovama mogli, znači, ugovoriti i veći broj bolničkih medicinskih rehabilitacija. Jedna od možda naših novih aktivnosti usmjerena zaštiti zdravlja, to su projekti palijativne skrbi i dugotrajnog liječenja, koje u ovom trenutku provodimo u suradnji sa 7 bolničkih zdravstvenih ustanova. I evo, na kraju bi, znači, zaključila da još jednom, znači, naša je želja da u sinergiji sa ostalim institucijama čija je primarna odgovornost zdravlje građana Republike Hrvatske, nastojimo, znači, upotpuniti te usluge ciljano prema bolestima od kojih poboljeva i umire najveći broj hrvatskih branitelja, i upravo mislimo da na taj način, kroz sustav koordiniranih, povezanih mjera i aktivnosti, možemo doprinijeti najbolje ukupne zaštite zdravlja braniteljske populacije, za koju, koja je prepoznata u većini, znači, strateških dokumenata Republike Hrvatske kao ranjiva populacija, te za koju se osiguravaju dodatni programi zdravstvene zaštite. Evo, toliko za sad od mene. Hvala vam na pozornosti. Ukoliko neko od vas ima bilo kakvih pitanja, tu sam. Hvala lijepa, Zlatkici Marinković-Danilović iz Ministarstva hrvatskih branitelja, načelnici sektora.